U ovom videu postavljamo slanje e-računa. Ako prodajete poslovnim kupcima, zakon zahtijeva da im račun šaljete elektronički u standardiziranom formatu. Taskora za to koristi platformu e-poslovanje. Objasnit ćemo zašto baš tu platformu, kako otvoriti račun, kako postaviti posrednika na e-poreznoj i na kraju kako sve to spojiti unutar Taskore jednim jedinim poljem. Zašto e-poslovanje? Prva stvar, model naplate. E-poslovanje nudi prepaid i postpaid opciju. Prepaid je savršen za male poduzetnike koji šalju nekoliko računa mjesečno. Kupite kredit unaprijed i trošite po potrebi. Postpaid je za veće volumene, plaćate na kraju mjeseca prema utrošenom. Druga stvar je cijena. Slanje jednog e-računa košta 0,08 eura, što je jedna od najkonkurentnijih cijena na tržištu. I treća stvar, tehničko sučelje je čisto i dokumentirano. Jedan API ključ, jedan poziv, gotovo. Otvaranje računa ide ovako. Odete na stranicu e-poslovanje.hr i kliknete registraciju. Unesete OIB vaše firme, kontakt podatke i odaberete prepaid ili postpaid model. Nakon potvrde e-maila ulazite u portal gdje odmah vidite svoj API ključ. Kopirate ga jer ćete ga zalijepiti u Taskoru. Treći korak je postavljanje posrednika na sustavu e-porezna. Ulogirate se na eporezna.gov.hr, odete u modul e-račun i dodate e-poslovanje kao ovlaštenog posrednika za slanje. Bez ovog koraka Porezna ne prihvaća račune od vašeg posrednika. Sada dolazi najjednostavniji dio. Otvorite karticu e-račun u postavkama Taskore. Vidite jedno jedino polje za API ključ. Zalijepite ključ koji ste kopirali iz e-poslovanje portala. Uključite prekidač za aktivaciju i odaberite testni ili produkcijski režim. To je sve. Taskora sada automatski generira UBL XML dokument za svaki račun s R1 oznakom, šalje ga kroz e-poslovanje API, preuzima potvrdu i arhivira PDF. Kupac s R1 oznakom dobiva e-račun u svom sustavu, a vi imate digitalnu potvrdu slanja. Pogledajmo što se događa kada operater izda R1 račun. Sustav uzima podatke kupca, OIB naziv, adresu, stavke s KPD šiframa i poreznim stopama. Gradi UBL XML dokument prema europskom standardu EN 16931. Šalje ga na e-poslovanje API koji validira, potpisuje i prosljeđuje primatelju kroz sustav e-račun. Taskora zatim periodički provjerava status i preuzima PDF potvrdu. Cijeli proces traje nekoliko sekundi i ne zahtijeva nikakvu intervenciju operatera. E-poslovanje, integracija je aktivna. API ključ je upisan, posrednik je postavljen na e-poreznoj, a svaki R1 račun automatski se šalje kao e-račun. U sljedećem videu postavljamo korisnike i prava pristupa. Kako dodati operatere, definirati uloge i ograničiti vidljivost modula po korisniku. Vidimo se tamo.